A onda je 90. godine došao HDZ i Franjo Tuđman i kao posljedica toga Hrvata u Bosni i Hercegovini je pola manje. Zar zaista nemate intelektualne i moralne smionosti da uvidite koliko je ta politika prema Bosni i Hercegovini bila loša? Koliko je bila pogubna prije svega za Hrvate tamo? Zar ne uviđate koliko je bilo pogrešno osnivanje Herceg Bosne kao fiks ideje Franje Tuđmana o obnovi Banovine Hrvatske, osnivanje HVO-a, slanje hrvatske vojske u Bosnu i Hercegovinu, rat, besmisleni, idiotski rat sa Bošnjacima, logori koji su osnivani tamo, rušenje Mostarskog mosta, zločini prije svega u Ahmićima, gdje je najmlađa žrtva imala 3 mjeseca, a njegovog krvnika, tog djeteta Darija Kordića, danas u Hrvatskoj grle i ljube popovi Katoličke crkve. Predstavnici Hrvata osuđeni su na Međunarodnom sudu u Haagu kao krvavi ratni zločinci. I ta presuda će ući u povijest i u povijesne udžbenike i odande je neće izbaciti nikakva vaša deklaracija.